Ja sam Igor Lešić, direktor drvoproizvoda DD iz Jastrebarskog, tvrtka osnovana 1970. godine, tako da sam se ja nakon završetka fakulteta zaposlio ovdje. Prošao sam sve poslove, znači, od proizvodnje i prije 12 godina sam postao direktor tvrtke. Tvrtka inače zapošljava 125 radnika. U svom pogonu imamo pilanski dio, proizvodnju elemenata i proizvodnju parketa i gotovih podova. Osnovna tržišta su nam evropska tržišta, znači izvozimo u Njemačku, Austriju, Francusku, Belgiju, Englesku, Irsku. Osim toga, prije 5 godina smo isto se uspjeli probijeti na rusko tržište. Prošle godine smo uspjeli isto tako pronaći jednog kupca u Japanu i težnja nam je, znači, proširiti se, znači, na američko i na kinesko tržište. Za budućnost su nam planovi daljnja ulaganja, znači daljnja finalizacija proizvoda. Isto tako razmišljamo i o proizvodnji struje. Sljedeći plan bi bio kogeneracija i daljnji razvoj tržišta.